Iako sam bio zabrinut ponašanjem e, mojih prijatelja u hrvatskom nogometnom savezu koji su mislili da je to nešto zadano, da je to normalno da Halilović igra. Da da, da. da, da to ide po defaultu. I ovaj a ja se nisam htio miješati jer uvijek kad bi ja se, a bila bi mi obaveza da se miješam, ali ja sam pod tom hipotekom da stalno ja to uh -huh. uh, komandiram, raspoređujem i tako dalje. Ja se apsolutno nisam htio miješati i da se Štimac nije uključio. Još to nije 100% sigurno. Ja sam, ja, ne, Mislim ja sam, da je ja Halilović bio do razgovora sa Štimcem bliži BiH, bliži, ovaj, kao što sad vjerujem da je bliži Hrvatskoj, ali vrijeme će pokazati. As.